Ćao svima, dobrodošli na moj kanal Ena England. Hvala što gledate moj video. Pretplatite se, odnosno kliknite subscribe i ono malo zvonce kako biste mogli biti obavješteni kada nešto snimim za vas. Danas sam razmišljala, onako spontano mi je došlo, da malo razgovaramo o zakonu privlačenja, jer od trenutka kad sam ja saznala za taj pojam, meni je odmah to sve bilo poznato i jasno. Zašto? Zato što mi zapravo to sve već radimo, samo je pitanje kako, tko. Izdvojila sam nekoliko pojmova o zakonu privlačenja, o kojima ćemo danas pričati. I ja sam to zapisala na male papiriće, kao što obično radim kad pišem neku pjesmu, kad pišem nekakav mali onako zapis o nečemu što će postati, recimo, knjiga ili tako nešto. Ovako vam to izgleda na papirićima, gdje god se nađem i nikad ne znam što zapravo je sljedeća tema naših videa. Tako da, za sad ću vam samo reći što možemo očekivati u ovom videu, što ćemo pojasniti. Pojmovi koje vi već svi znate i koje vi svi koristite, samo su u marketingu, u načinu kako ljudi to prezentiraju i kako prodaju, jer na kraju krajeva ipak oni to prodaju. Znači, prodaju knjigu, prodaju nekakav tečaj, nekakav seminar gdje će se svi doći, okupiti i družiti. I to nije ništa loše, jel tako? Govorit ćemo o tome što znači manifestirati, što znači privlačiti, što znači program, što znači vizualizirati, što znači vibracija, što znači fokus, što znači meditacija. Evo ovako, za početak, evo ja čitam sa ovih svojih malih bilježaka. Za početak, najopćenitiji pojam. Kao imamo svijet oko sebe, to je sve ono što je oko nas. I s druge strane smo mi. Dakle, naša osjetila, naše oči, ono kako mi vidimo svijet. Je li tako? To je ono prvo što imamo. Zatim onda kažemo fokus. Fokus je zapravo naša pažnja. Gdje je naša pažnja? Ako vi sad pogledate samo evo ovo što vidite ispred sebe, vidite mene, i sad gdje je vaša pažnja? Toliko toga vi možete primijetiti. Vi možete primijetiti toster, biljku, možete primijetiti da ja sjedim u kuhinji, možete primijetiti da ja imam ruž, možete primijetiti nešto od toga, ali to što vi primijetite, to je vaš fokus, to govori o vama. Ne govori zapravo ništa o meni. I tu je ono na čemu čovjek treba raditi, dakle da osvijesti gdje ja to stavljam svoju pažnju, gdje ja to stavljam svoju energiju. Dakle, to je taj neki prvi pojam u zakonu privlačenja. Gdje je moja pažnja? Što privlači moju pažnju? Na što ja to zapravo nekada i gubim vrijeme? E pa na to na što ja privlačim svojim pogledom i ono što mene privlači, to zapravo postaje moj život. Jel' tako? Sljedeći pojam može biti, evo, meditacija. Meditacija vam je vrijeme kada ste vi sa sobom sami, u trenucima dok nema utjecaja drugih ljudi, nema mišljenja drugih ljudi, nema vašeg pretvaranja pred njima. Dakle, misli samo naviru, dolaze i vi spoznajete. To je meditacija. I ta meditacija može trajati 10 minuta, može trajati 20 minuta. I vi to već radite. Recimo, prije spavanja sve utihne
i vaše misli nadolaze i vi uviđate nešto. Već to radite. Sve to već radite. I fokusirate, i izvodite meditaciju, sve već radite. Dalje, da vidimo pojam privlačiti. Pojam privlačiti, kaže, to sam se zapisala danas ranije, staviti pažnju na svekoliku realnost oko tebe, dakle na ono na što se ti usmjeravaš, na što trošiš svoje vrijeme i to zapravo tebi i dolazi. Jer ako ti pogledaš oko sebe, pogledaš recimo cijeli svijet, pogledaš ulicu, pogledaš, tu ima 1000 detalja. Ali ti nećeš istovremeno pomisliti na 1000 detalja, nego ti ćeš izabrati nešto od toga. E ono što ti izabereš, to je tvoja odgovornost. To si ti izabrao, je li tako? Vrlo često mi znamo okrivljavati okolinu, sredinu, druge ljude za ono što se nama događa. A nećemo poći od sebe, je li tako? Nećemo reći da smo proveli 3 sata, nismo ništa radili, komentirali smo druge ljude, upirali smo prstom u njih, a onda se pitamo, zašto mi ništa nemamo, kako to da oni imaju, a mi ništa nemamo. Recimo, to je samo jedan primjer, jedan mali primjer. Znači, i to mi već sad radimo. Situacija je takva da smo mi jednog dana naišli smo na tu knjigu, naišli smo na tog nekog govornika ili nekoga ko motivira ljude, inspirira ljude i sad od tog trenutka ćemo mi početi privlačiti. Mi to neprestano radimo i prije nego smo znali za neki program, jel' tako? Onda kaže manifestirati. Što to znači manifestirati? Pa i to radimo svakodnevno. Mi, nakon što smo nešto zaželjeli, dakle, mi sebi to predočimo u detalje, kao da to već imamo. Znači, zamislimo da želimo, recimo, želimo vjenčanicu. I onda krenemo u detalje, kako ta vjenčanica treba biti, da li želimo da bude krinolina, da li želimo da bude uska haljina, da li želimo da ima otvorena ramena ili nema. Dakle, mi krenemo u jedne detalje toga što smo mi zaželjeli. I onda opet usmjerimo se tamo gdje možemo naći taj predmet i kad smo došli tamo, fokusirat ćemo opet ono što smo mi odabrali. Dakle, to već sve radimo. Samo što su ljudi koji prodaju programe i koji prodaju knjige našli posebne nazive za to, jer je to jednostavno zakon marketinga, tako se to radi u svijetu, tako se to prodaje. Ali sve to vi već imate. Dalje, pojam vizualizirati. Pojam vizualizirati nije ništa drugo nego kad vi onako pomislite na nešto i poželite nešto. Vi to već radite. Dakle, vi ste to poželjeli, nešto ste poželjeli imati i onda počnete razmišljati koji su koraci do toga da to ostvarim. Evo tako. Tako lakše možemo uočiti kad nam se nešto pojavi ispred očiju. Nešto mi poželimo, sutradan šetamo ulicom, vidimo to u izlogu i shvatimo da je to ono što smo mi poželjeli. To nije nikakva neka posebna tehnika, to nije nikakva nepoznata i specijalna pojava. Samo vam želim predočiti kako sam ja to shvatila. Zatim pojam vibracija. Taj pojam vibracija je najabstraktniji pojam zato što on sadrži u sebi. Recimo, kad vi kažete vizualiziram da sam uspješna, vi možete onda sebe zamisliti, ne znam, recimo u nekom TV programu dajete neki intervju i tako. Ali kad kažete vibracija, to je dosta apstraktno jer se sastoji i od onog kako se vi osjećate
i od onog kako se vi odnosite prema sebi i prema drugima, ono što je na vašem licu, ono kako kad vi uđete u prostoriju, kako se ta prostorija i ljudi u njoj promijene kad vi uđete. To je vaša vibracija. Je li još nešto ostalo da kažem ovdje? Mislim da imamo još jednu temu, to su programi. Dakle, to su naša uvjerenja, programi. Što smo mi tijekom odrastanja prihvatili kao moguće ili nemoguće. I onda mi kažemo da nešto ne možemo ostvariti, na primjer, jer smo trenutno u nekoj situaciji i uvijek kažemo nešto oko nas nas spriječava. Vjerujemo da mi sami ne možemo nešto dostići. I samim time, kad mi imamo neko uvjerenje, niti ne pokušavamo ništa raditi. I to je zapravo ono što nas najčešće i najviše blokira. Ono što su nam drugi rekli da mi možemo ili ne možemo, pa smo mi stvorili o tome nekakav generalni stav i niti više ikada pokušavamo to promijeniti, tako je to. Dakle, na primjer, jedan jedini program, bezvezni onako iz glave, ženi je mjesto u kuhinji. Ako vama cijeli život neko govori ženi je mjesto u kuhinji, ženi je mjesto u kuhinji, vi nećete ni pokušati da vaše mjesto bude iza neke katedre, recimo, da nekom nešto predajete ili da nekom nešto govorite. I svi ti, recimo, programi koje mi sebi stvorimo, to su naše granice. To je ono dokud mi idemo i to je ono što mi radimo. Isto tako znamo često i za druge nešto isprogramirati. Na primjer, nama neko ispriča svoj plan. Ja želim postati pjevačica. Ja želim nešto. I mi odmah već u svojoj glavi kažemo toj osobi, ma ti si luda, ti to nikad nećeš ostvariti. Dakle, odmah u startu srežemo. A nemamo znanja o tome, ne znamo o toj osobi kakve su njene sposobnosti i na šta je ona sve spremna. Ako nešto je nemoguće nama, nekom drugom je moguće. Evo, toliko o tim osnovnim pojmovima u zakonu privlačenja. S tim da zakon privlačenja ne znači što ljudi ponekad mogu shvatiti da je to samo sjedi i zamišljaj i onda ti sutradan to dolazi kao na tacni. Dakle, to je prvi znak da niste shvatili što znači zakon privlačenja. Tako, evo. Pokrili smo fokus, meditaciju, manifestiranje, privlačenje, programe, vizualizirati, vibracija. To su nekakvi pojmovi koji se vrte oko tog zakona privlačenja. Toliko puno može biti različiti pogleda na ovu temu. Meni je najupečatljivije ono da ljudi na tom zapravo zarađuju novac. E sad je pitanje što vama treba od tog zakona privlačenja? Znači, opet, vaš fokus gdje je? Kakve to ima veze s vama ako neko drugi zarađuje novac? Pa zašto ne, jel tako? Ljudi na razne načine smišljaju kako će zaraditi novac. Ja uvijek kada gledam na nešto, usmjeravam se na to, dakle, gdje je moj fokus i moja pažnja, je to ono kakve to veze ima sa mnom, dakle, što ja od toga mogu imati. Ono što drugi ljudi s tim rade je njihova akcija, njihova želja, njihova potreba. I nemam ja sama potrebu to komentirati šta oni rade. Ali vi sami za sebe stavljate relaciju prema nekom pojmu, pa tako i prema zakonu privlačenja. I samo sam htjela reći da vi to svi već radite. Samo, evo, recimo, umjesto vizualizirati, umjesto tog pojma vi možete sebi reći želim. Dakle, ja želim, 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 želim. Toliko puta ste već nešto poželjeli, toliko puta ste već nešto vizualizirali. Dakle, radi se samo o jednom spretnom načinu kako ljudi
koji su shvatili proces razmišljanja, proces ljudskog načina kako prema nečemu težimo i šta osjećamo. Dakle, oni su to shvatili, stavili su to u jednu knjigu, u jedan program i dali su tome posebna imena, ali vi to svi, a ja sama, mi to svi već radimo na neki način. I htjela sam samo reći da to nije ništa posebno, da to nije ništa nekako nešto što se treba učiti, jer to je već u vama. Dakle, drugo je ovo kad samo trebamo osvijestiti da mi to već radimo i kako to radimo. To je drugo pitanje. Evo, toliko od mene za danas. Vidimo se u nekom drugom videu. Moji videi su koncipirani tako da ja ih radim u svoje slobodno vrijeme i ne ovisim o nikakvim primanjima sa YouTube-a i sve ono što kažem je moje mišljenje. Nemam nikakav poseban koncept, ne moram nikome udovoljavati i sve što kažem je zapravo ono kako ja vidim određeni pojam ili stvar. Ne morate se sa mnom slagati ili možete se sa mnom slagati, sve je to na vama. Vidimo se u nekom drugom videu s nekom novom temom. Pozdrav!